Šta nam radi predsjednik? Mladen Ivanić je predsjednik naše države. Kao predsjednik svoje države, otišao je u drugu državu da vidi šta će sa njegovom državom, ta druga država. Na tom sastanku je bio predsjednik te druge države, ali i budući predsjednik te druge države. Bio je tu i jedan koji misli da je predsjednik države, to jest države u državi. Predsjednika naše države, naša producentkinja pita da li on zna šta je i da li je to izdaja? Čega se plaše predstavnici RS-a ove revizije presude? Zbog čega je tolika frka iz RS-a, a ne iz Srbije? Ja se reviziju uopšte ne plašim. Duboko sam uvjeren da će revizija već u roku od mjesec ili dva zahtjev za reviziju biti odbačen. Duboko sam uvjeren da Međunarodni sud pravde neće prihvatiti stav jednog čovjeka koji čak nema legitimitet da zastupa BiH jer je to završeno presudom. Ali evo čak i da ima, a nema, ali evo da ima, zamislimo da ima. Pa zaista moguće da u jednoj zemlji odluku o tužbi jedne zemlje protiv druge, koja ima ovakve implikacije unutar zemlje i na međunarodnom planu, donosi jedan čovjek, a ne institucije. Ne branim ja Srbiju. Ja ovdje insistiram na načinu donošenja odluka unutar Bosne i Hercegovine. A mnogo je prije bilo donesenih ti odluka koje se nisu donijele u institucijama Bosne i Hercegovine pa su prolazile. Recimo. Recimo referendum. Referendum je prije svega donijela institucija Narodne skupštine Republike Srpske. Dakle, bila je to bilo urušavanje institucija Bosne i Hercegovine? To će odlučiti sud jer imamo tužbe i vjerojatno će veliki dio nas ići na tužbe, pa ćemo vidjeti da li ćemo zbog političkih odluka biti na sudu. Gospodin Ivanić, zbog čega je problem da žrtve agresije i genocida traže pravo, pravdu i istinu? Zašto im se to osporava? Tražili su i dobili. Presuda je data. A zbog čega onda srpski predstavnici ni u Bosni i Hercegovini, ni u Srbiji nisu prihvatili tu presudu. Nikada nisu javno priznali ono što je u presudi, da je u Srebrenici počinjen genocid. Možda da ste to uradili, možda ove revizije ne bi bilo. Revizije je bilo u svakom slučaju. Revizije je bilo zato što kod Bošnjaka nema ni jednog političara koji je spreman da javno kaže što je bilo, bilo je, idemo na buduće vrijeme. Vrlo dobro to zna. Mislim da sam načinom kako sam se ponašao pokazao zaista poštovanje i respekt prema žrtvama i nikad ih nisam negirao. Ali nikada niste ni rekli da je u Srebrenici počinjen genocid? Pa ja sam rekao ono što mislim da je u Srebrenici počinjen najveći mogući zločin koji je neko mogao da napravi. Gospodine Ivaniću, nakon vašeg odlaska u Beograd i sastanka sa Vučićem, vi kao predsjednik države Bosne i Hercegovine izdali interese države Bosne i Hercegovine i njenog naroda. Obavno. Zato što ste zastupali više interese Srbije nego interese svoje države na čijem ste čelu. Ja sam bio u Beograd da saniram štete, da ne idem u radikalizaciju, da smirujem loptu i da pokušam stvari uvesti u normalu. A oni koji to govore, uvjeren sam da će tako duboko podijeliti Bosnu i Hercegovinu da toga nisu svjesni. Gluposti su očekivati da Bosna i Hercegovina može biti bez entiteta, kao što se gluposti očekiva da može da postoji nezavisna Republika Srpska. Volio bi da neki od Bošnjaka kaže ovu moju istu rečenicu. Ja je do sad nikad nisam čuo. A mnogi vas krive sada, pogotovo ovih dana, vaše nastupi, kažu zašto gospodin Ivanić nije ovako govorio i rekao Dodiku ne kada je u pitanju referendum bio? Kada je u pitanju referendum, ja sam rekao više puta ne. Ja sam rekao ne referendumu o sudu. Ja sam rekao ne referendumu o nezavisnosti Republike Srpske. Ko hoće da čita, ko hoće da prati. Savez za promjene je oborio referendum o sudu i tužilaštvu BiH. Ali znate, kad neko pokušava uništiti dan Republike, očekivati od mene da kažem da vi ste u pravu, to nikad neće dobiti. Neka nas puste, nas Savez za promjene, da se mi tučemo s Dodikom, mi ćemo se tući, jer smo se tukli i tući ćemo se. Ali ako očekuju da ću ja zarad tuče sa Savezom za promjene, izdati nacionalne interese kako ih ja tumačim, podržati nerazumne zahtjeve, kako bošnjačka strana kaže, neću. Uvjeravam vas da referendum o Danu Republike ne bi ni bilo, da nije bilo zahtjev da se on ukine. To je sve obrtanje teza.